Mi nismo vlasnici ovog vremena. Nama je vrijeme na korištenje dato. Mi nismo vlasnici niti naših srca, no ona kucaju nečujno, ali ipak glasno. Vrijeme je svjedok naših života. Ono i hartiju uništiti znade. Ostaje samo oku vidljivo ono što nitko ukrasti ne znade. Svi su te htjeli pod skute svoje, sve svetinje tvoje prozvaše svojim, a ti kao majka ponavljaš brižno: djeco mila, sve vas jednako volim. Djeca ponekad slušati ne žele, pa htješe majku nekako da podijele. Ona je oduvijek djeljiva sa svima i svako je dijete drugačije štima. Netko je manje, netko više voli. Ona za ljubav sve vas uvijek moli. Djeca se majci uvijek vrate. Ljubav je to koju od rođenja pamte. Volite je i ljubite i recite da je vaša. Ako nije vaša, onda je sva naša.